prvog bih želio izraziti sućut obiteljima preminulih i cijelom polskom narodu. Eto, zbila nam se još jedna nepredviđena okolnost. To je rezultat ekstremnog prometa koji imamo na našim cestama. Očevid je naravno u tijeku i detalji će se još istraživati. Ono što vam želim reći da je reakcija žurnih službi bila na visini i zahvaljujem svima. Prva dojava je zaprimljena jutros prema hitnoj u 5 sati i 35 minuta. Na licu mjesta je došla prva hitna pomoć iz Novog Marofa u 5 sati i 48 minuta. Dakle, u roku od 13 minuta. Nakon toga je slijedilo postupanje 16 timova hitne medicinske pomoći, 12 iz Varaždinske županije, dvoja kola iz Međimurske županije i dvoja iz Zagrebačke županije. Nažalost, ozlijeđeno je ukupno bilo 33 putnika. U međuvremenu, tijekom obrade KBC u Zagreb, jedna osoba je preminula, dakle u ovom trenutku imamo 32 ozlijeđenih. Preminulih je stoga 12, jedan više u odnosu na raniju informaciju od 11 preminulih. I imamo 19 teško ozlijeđenih bolesnika, 12 lakše ozlijeđenih. U općoj bolnici u Varaždinu smješteno je 11 bolesnika, 5 sa teškim tjelesnim ozljedama koji su smješteni u jedinici intenzivno liječenje i 6 je lakše ozlijeđenih putnika koji su po odjelima. Tu je i konzulica Republike Poljske koju zahvaljujem na aktivnostima jer od iznimne važnosti da ti ozlijeđenici čuju materini jezik što im je omogućeno kao što je formiran informacijski centar za sve, za sve one koji traže iz Poljske informacije o stanju njihovih bližnjih. U županijskoj bolnici u Čakovcu smještene su 2 bolesnice koje su lakše ozlijeđene. Na KBC u Zagreb, Rebro, dakle, smješteno je 6 bolesnika. Nažalost, jedna osoba je preminula tijekom obrade i kod jedne ženske osobe operacija traje i trajat će još dugo jer se radi o višestrukim tjelesnim ozljedama i sa stanjem koje je od životne ugroze. U Draškovićevoj, u traumatološkoj bolnici, dakle kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice, nalazi se 8 bolesnika, 4 njih je u jedinici intenzivnog liječenja, 2 je sada baš u operacijskoj sali, a 2 je još u obradi. U kliničkoj bolnici Dubrava imamo 6 hospitaliziranih osoba, 2 muškaraca, 4 ženske osobe, svi su nažalost teško ozlijeđeni i u tijeku su 2 operacije. Dakle, kao što sam rekao na početku, 19 je teško ozlijeđenih putnika, 13 je lakše. Promptno se svi zbrinjavaju, zdravstveni sustav je od jutros na nogama, već sam i rekao, ponovit ću i sada, zahvaljujem svim ravnateljima koji su promptno prekinuli svoje godišnje i vraćaju se i koji će se uključiti u operativne programe za ove koji su predviđeni tijekom popodnevnih sati. Želio bih još jednom zahvaliti doista svim žurnim službama, prvo hitnoj, potom i policiji, vatrogascima, stožeru civilne zaštite i opodnji hrvatskih autocesta koji su brzo bili na terenu. Evo, radimo u ovom trenutku sve što je moguće da bi zbrinuli sve ozlijeđene putnike. Moj plan je danas obići sve bolnice u kojima se nalaze ozlijeđenici, a isto tako oko 15 sati u Zagreb slijeće poljski kolega, pa ćemo se naći u jednoj od bolnica i zajedno pogledati naše, odnosno njihove građane, a sada naše pacijente, bolesnike.